a naravno ime svih nas ovdje, što smo već i učinili svako u svojim relacijama sa našim poljskim kolegama, želimo izraziti duboko saosjećanje, sućut obiteljima, sućut prijateljskom poljskom narodu. Činimo i činit ćemo sve da zbrinemo one koji su u ovom trenutku još u teškom stanju u hrvatskim bolnicama. Imamo neposrednu koordinaciju sa poljskim predstavništvom ovdje u Republici Hrvatskoj.